Novije spas može imati sustav pomoći za jednostavno parkiranje. Ta se funkcija aktivira pomoću gumba na središnjoj konzoli. Ugrađeno kontrolno svjetlo u uključuje se i prikazuje se više funkcijski zaslon. Na izborniku odaberite željenu vrstu parkiranja. Okomito, paralelno ili dijagonalno. Zatim potvrdite manevriranje. Uključite kontrolna svjetla pokazivača smjera za odgovarajuću stranu. Sve dok je brzina vozila manja od 30 km na sat, ultrazvučni senzori u sustavu otkrivaju i identificiraju dostupna parkirna mjesta. Kada se otkrije mjesto, prikazuje se na više funkcijskom zaslonu. Identificira se slovom P, sve dok se ne prikaže poruka stop uz zvučni signal. Manevriranje se tada prepušta vozilu i vozač ne treba okretati kolo upravljača. No, vozač mora odabrati stupanj prijenosa. Upravljati gasom, kočnicama i slijediti upute koje se prikazuju na više funkcijskom zaslonu. Također ima pomoć klasične pomoći pri parkiranju. Javlja se upozorenje na završetku manevriranja kada se na instrumentnoj ploči isključuje kontrolno svjetlo P. Javlja se zvučni signal i poruka Manoeuvr ended, manevriranje zaustavljeno. Za izlazak s parkirnog mjesta Aktivirajte funkciju. Odaberite vrstu odgovarajućeg načina parkiranja. Zatim uključite kontrolna svjetla pokazivača smjera na željenoj strani i potvrdite manevriranje. Odaberite stupanj prijenosa. Upravljajte gasom, kočnicama i slijedite upute koje se prikazuju na više funkcijskom zaslonu da biste napustili parkirno mjesto.